biti 15 godina od najvažnijeg političkog događaja u političkoj povijesti Bošnjaka. Kažem najvažniji zbog toga što smo samo jednom u svojoj povijesti suvereno, neovisno, zahvaljujući izolaciju u kojoj smo se našli, pokušali sebe samo definirati. 28. septembra je 15. godišnjica Bošnjačkog sabora na kome je Bošnjacima vraćeno njihovo povijesno ime. Ova činjenica odzvanja šuplje u ovome društvu, jer ovo bošnjačko društvo to ne zna, toga se ne prisjeća, to ne pamti. A 28. septembar ima krunu i nosi krunu bošnjačkog nacionalnog praznika kao jedini datum gdje smo mi bošnjaci, ne govorim dakle o danu nezavisnosti, danu državnosti, to dijelimo sa drugim ako dijelimo, ali ovo je datum gdje smo sebe suvereno, neovisno, samo definirano ili pokušano. Zbog toga je to značajno. A koliko možete misliti jedan tako značajan datum nije značajan za bošnjačku političku i akademijsku elitu, svjedoči činjenica da neće biti nikakvog svečanog skupa, nikakvog naučnog skupa, ničega gdje bi se sukladno toj težini obilježio jedan takav datum. Ja sam ostavio vam tamo, možete uzeti neke pozivnice, bit će jedan skromni skup tu pričamo priču koju možete pročitati u brojnim knjigama, priču o tome kako je nastao i kako je živio i preživio naziv Bošnjak. Cilj je da pokušamo izvući neke pouke i poduke iz Bošnjačkog sabora iz toga što se dogodilo 28. septembra 1993. godine, budući da se okolnosti u kojima je sazvan Bošnjački sabor ne razlikuju bitno od okolnosti u kojima živimo danas, budući da se genocidna agresija koja je vođena protiv bošnjačkog naroda nastavila drugim sredstvima. Međutim, ono što je značajnije se dogodilo na Bošnjačkom saboru, pored pristajanja uz ideju Bosne i Hercegovine i odbijanja ideje podjele Bosne i Hercegovine, jeste povratak bošnjačkog nacionalnog imena, što se dogodilo, dakle, plebiscitarno i što je bilo neobavezujuće, a što je u aprilu iduće godine usvojeno od Skupštine Republike Bosne i Hercegovine.